tafu izgleda prema nekim korisnicima i sredstava policajac, a prema nekima izgleda kum. Tu prije svega želim naglasiti da ne mislim na profesionalce koji rade u Središnjoj agenciji za financiranje i ugovaranje, nego na vrh SAFU-a koji je evidentno, dakle, političkim utjecajem prisiljavao i dovodio u situaciju profesionalce da rade određene nepravilnosti u postupcima. Ono što je naš cilj je istražiti da li je takvih nepravilnosti bilo i u drugim slučajevima. Da li je bilo pogodovanja i razlikovanja u tretmanu korisnika, dakle, ne samo privatnih tvrtki koje sklapaju ugovore na EU fondovima, nego jedinica lokalne samouprave, da li su se tretirale različito s obzirom na to koja im je stranačka boja. Jer ako je tome tako, ako su se EU sredstva koristila da bi se pogodovalo HDZ-ovim tvrtkama, HDZ-ovim pulenima ili njihovim gradovima i općinama, a da bi se druge kažnjavalo, tada nije dovoljno da bude pritvorena Žalac ili Petric, nego tada treba odgovarati cijela ova vlada. Ono što gledamo cijelu ovu godinu, a i prije, sada kulminira u ozbiljnoj krizi vlasti i krizi institucija. Ova vlast mora priznati, a posebno premijer Plenković, mora priznati da nije u stanju obuzdati korupciju niti u institucijama vlade, niti u svojoj stranci. On je nekoliko puta komunicirao kako je njegova ambicija transformirati HDZ. Mislim da je sada i njemu i svima jasno da on to ne može. Govorila sam već i prije zašto to nije moguće. Jer 30 godina pogrešne motivacije za učlanjivanje u tu stranku, gdje je motivacija uvijek bila ostvarenje određenih privatnih interesa kod najvećeg broja članova, nije nešto što čak ni neko ko možda ima volju da to riješi, može riješiti. I to se neće razriješiti. Diram to da je to potvrda onoga što smo mi tražili prije godinu dana. Mi smo prije godinu dana tražili istražno povjerenstvo zbog dobrobiti institucija da se utvrdi gdje cure informacije, zbog čega, kako to prevenirati, kako ojačati institucionalno sve organe koji sudjeluju u predistražnom i istražnom postupku, da te istrage mogu biti u onom dijelu kojem trebaju biti tajne i da zaista imaju pravosudni epilog. Danas vidimo da je to itekako bilo potrebno. Jer ne samo da je uhićena zamjenica glavne državne odvjetnice, nego je posljedica tog uhićenja da propada jedan ogroman i važan slučaj uništenja jedne od najvećih tvrtki koje je Hrvatska ikada imala. On propada zbog toga. Jer je neko u sustavu bio korumpiran. Kada smo mi to htjeli kao oporba istražiti i otvoriti to pitanje, HDZ je rekao da to ne postoji. Da otkud nama da cure informacije? Da institucije rade svoj posao. Ponavljali su Bandićevu tezu, institucije rade svoj posao. Vidimo kako rade. Tako da ne dovode samo u pitanje svoj kredibilitet, nego zaista ozbiljni slučajevi padaju zbog toga. I hrvatski građani sve to plaćaju, a nikada ne dobiju onaj epilog, onu pravdu koju bi trebali dobiti. I koju jako skupo plaćaju.